Dragi prijatelji, danas sam na želju naših gledatelja gost u Banja Lučki biskupi. Lijepo pozdravljam Banja Lučkog biskupa, dr. Franja Komarica. Hvala Isusi Marije i Bog vas živio. Uvijek je hvala i dobro nam došli. Vrlo se radujem da ste nam prihajali. Prišli iz Slovenije. Vi niste prvi, doduše Slovenci koji dolaze u ovu kuću. Ali mi je posebno drago da ste i vi došli. Hvala lijepo. U početku bih vas pitao kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje? Pa ja sam ovdje rođen u Banja Luci gdje su i moji roditelji i moji preci kroz puno stoljeća već nazočni. I odrastao sam, imao sam sreću da odrastem. Evo, dijete, prvu školu sam ovdje, kroz 8 godina pohađao u svom rodnom gradu, ali sam odrastao u jednom vrlo lijepom ozračju, kršćanskom ozračju. Roditelji su nas imali 11, dvoje, jedan brat i sestrica su umrli, još kao mala djeca, nas je bilo 9 djece. Roditelji su bili prilično siromašni, tata je radio na željeznici, mama je bila kod nas, s nama kod kuće. I mi smo navikli bili da jedni s drugima dijelimo sve što imamo i radosti, a i brige, da kako najveće su brige imali roditelji za nas, ali su uspjeli nas školovati i iz roditeljske sam u kući da je zaponio najdragocijeniji zapravo naputak za život, da budemo okrenuti prema Bogu i prema bližnjem. A sigurno su u tome, za moje duhovno zvanje, u tome sudjelovale i molitve i roditelja i drugih dobrih ljudi, pobožnih duša, kako se to kaže, vjerujem redovnica i svećenika, pa i tadašnjega biskupa. Kasnije ću ja to sve više i više upoznavati, da smo svi mi zapravo produkt mnogih dobrih ruku. Ima tu i loši ruku i neprijatelj Boži radi svoj posao, zloduh, ali Boži duh je puno jači tu na tijelu. I ako se čovjek okrene utjecaju Božjega duha, onda nam doista može biti sretan i oko sebe širi sreću. Ne mora čovjek imati velike neke škole i puno znanja da bi bio sretan čovjek. No važnije je da u svojoj vjeri, kako god ona sadržaja bila, u vjeri u Boga, stvoritelja i ljubitelja čovjeka, spasitelja, da tu bude velik, da tu se trudi ostvarivati ono što mu vjera, kršćanska vjera, to jest evanđelje, življeno evanđelje, nalaže da čini. Sada bih vas zamolio da nam šire predstavite vašu biskupu Banja Luka.
Banja Luka je jedna od četiri biskupije u Bosni i Hercegovini. Ona je kao biskupija osnovana prigodom ponovne uspostave redovne hijerarhije, crkvene hijerarhije u Bosni i Hercegovini 1881. godine, nakon što je Austro-Ugarska monarhija došla prema međunarodnom ugovoru u Bosnu i tada su nastupila normalnija vremena i za katoličku crkvu i za sve druge ljude ovdje krštene, pogotovo je kao jedna civiliziranija vremena, kulturnija vremena, vremena koja su donijela progres, napredak evo, ovog jednog zapostavljenog područja europskog kontinenta koji je bio vrlo dugo, skoro 400 godina, pod jednom azijskom imperijom, Otomanskim carstvom, kako je poznato. Banjalučka biskupija je u prošlosti pripadala dijelom, većim dijelom Zagrebačkoj biskupiji preko 600 godina. Onda je pripala jednim dijelom tamo Krbavskoj, odnosno Kninskoj biskupiji na zapadu, a južnim dijelom svoje pripadala je Splitskoj biskupiji. Kako rekao, kada je ponovno uspostavljena hijerarhija osim bosanske, odnosno vrbosanske biskupije koja je postala nadbiskupija, ustanovljena je i Mostarsko-duvanjska biskupija, njoj je kasnije, malo kasnije pridružena, 1890. godine, drevna Trebinjska biskupija, blizu Dubrovnika, to je najstarija biskupija na ovim područjima preko 1000 godina u kontinuitetu. Tako da smo, da je Banjalučka biskupija obuhvatila sjeverozapadni dio Bosne i Hercegovine, prostorno je prilično velika, 16.500 kvadratnih kilometara. Ali je tu velika dijaspora na ovom području, je pribilanska Turaka bilo preko 300-350.000 katolika, a onda za vrijeme tursko vrijeme to je spalo na par tisuća samo katolika, od kojih 150 župa, samo su dvije župe ostale. Od 40 samostana, nijedan samostan nije ostao. Dakle, nestalo je katolika, a onda je malo pomalo su se obnavljali župe i dolazku također i katolika iz nekih drugih dijelova tadašnje monarhije, od Hrvatske, odnosno Slovenije, pa do Mađarske, do Češnja, do Austrije, do Šlezije, došlo je i Slovenaca, došlo je i nešto Čeha, nešto Italijana iz sjeverne Italije, koja je pribala pod Austrijom, došlo je Njemaca, odnosno Austrijanaca, Poljaka, tako da je Banjalučka biskupija, koja je tada, kada je osnovana prilike, imala ovoliko stanovnika, odnosno vjernika kao danas, već malo kasnije to, onda se popela na koji 150.000 pred drugi svjetski rat, da bi onda u drugom svjetskom ratu dramatično doživjela stradanja i isto tako nakon rata, gdje je nestala jedna trećina biskupije, potpuno su uništene župe, i mnogi svećenici, odnosno vjernici pobijani, a onda se malo stabilizirala situacija do ovoga rata. Prije ovoga rata mi je bilo oko 120.000 vjernika, imali smo 48 župa, a u ovome ratu, gdje zapravo ovdje nije bilo rata na ovom našem području, uglavnom mi, ali samo na nekim rudima, dakle, krajnjim krajima tamo oko Bihaća, nije bila enklava, odnosno dole oko Livanjskog kraja. Nije inače bilo rata ovdje, svi smo poduzeli da ne bude rata. Nažalost, bio je program međunarodni koji su domaći naši susjedi provodili, iskorjenjivanje katolika odavde i tako je onda uništena biskupija, dramatično uništena biskupija na području pod kontrolom naših susjeda Srba. Je preko 95% katolika da moralo napustiti svoje domove. Isto tako preko 95% naših crkava i crkvenih objekata je porušeno ili teško oštećeno. Daytonski sporazum je podijelio
i svi druge biskupije u Bosni i Hercegovini, pa tako i Banja Lučka biskupija na nenormalan način, jedan čudnovati dva entiteta, Republiku Srpsku i odnosno Federaciju Bosne i Hercegovine. Dvije trećine moje biskupije, odnosno župa moje biskupije su pripale na područje Republike Srpske entiteta, a jedna trećina je na području Federacije. Sada otprilike imamo svake godine sve manje katolika. Imali smo na kraju rata, odnosno 96. godine, oko 50.000, a sada imamo oko 36.000. I ovdje na području Republike Srpske dočekalo od kraja rata nešto oko 7.000 i po 7.500 katolika iz šikanirani, iz Vrcvale i svašta nešto je bilo s njima, ali su puno ostali u svojim domovima, iako su mnogi domovi bili također oštećeni, porušeni, ali su ostali, u vremenu su ostali ljudi umrli kroz ovih 18 godina, 19, a nažalost nije se dogodio povratak onih koji su željeli vratiti, tako da nešto imamo sada malo manje od 6.000 na području župa u Republici Srpskoj, a nešto oko 30.000 u Federaciji, s time da evo zadnjih mjeseci, nekako par godina, se i tamo smanjuje broj radi oseljavanja. Dobar dio, odnosno velika većina Hrvata u Bosni i Hercegovini, pa tako i na području Banja Lučke biskupije, pogotovo Livanjski kraj, imaju hrvatsko državljanstvo, kako je sad Hrvatska u Europskoj uniji, onda i ti ljudi mogu radi ekonomskih razloga i nesređene situacije političke kod kuće, onda mogu ići i tražiti posao i nalaziti lakše posao nego i drugi. Rata Bosne i Hercegovine, granice naime. A ovo je stanje crkava katolički do dolaska Turaka. 1463. godine je Bosna pala pod Turke, veliki dio Bosne. Ovaj dio je kasnije, ovaj je oslobođen pa se ponovno vraćao. Evo vidite, ove sve, to je jako puno rupa, puno crkava na sve strane, da bi za vrijeme Turaka, nažalost, sve to uništeno bilo. Vrlo malo je ostalo, otprilike 20 župa samo od svih velikih crkava. Od oko 850.000 katolika, spalo je na 17.000 katolika u Bosni i Hercegovini za vrijeme Turaka. Onda su se pred kraj turske vlasti, vladavine malo pomalo se, zahvaljujući velikom natalitetu, obnavljali su se, počeli malo obnavljati rupe, a onda kada je došla evo, europska vlast, odnosno austrougarska vlast, onda je buknuo ovdje život katolika. Katolici Bosne i Hercegovine su posebno poznati što su bili posebno odani Svetom Otcu, odnosno Kristu, i oni su za Krista i za svoju crkvu katoličku bili spremni ostajati i bez imanja i bez normalnog života, čak i bez života, ali nisu se odricali svoje vjere, što je zapravo evo, ostalo u genima i današnjih potomaka katolika bosanski, jer oni su vrlo prepoznati također evo, i u onim sredinama kamo su došli, od Hrvatske do Slovenije do drugih zemalja Evrope, bosansko-hercegovački katolici su osobito vjerni crkvi, svojoj župi, odnosno evo, to nose sa sobom. A to su meni govorili za vrijeme rata, kad sam ja pitao oficire i policiju i političare, zašto uništavate crkvu? Što su crkve krive? Ovdje nema nikakvog rata. Ne, nema sukoba. Zašto uništavate crkve? I oni su rekli meni, mi znamo da vi katolici puno više držite do svojih crkava nego mi Srbi ili drugi, i ako vam uništimo crkvu, uništili smo srce vaše. A ako uništimo srce, onda ćemo uništiti vašu zajednicu. Vi morate ići odavde. To je program kojega mi moramo provesti. Ja sam pitao generale, prvog pomoćnika generala Mladića, zašto nas tjerate? Šta smo krivi? Pa niste vi krivi, biskupe, ali mi smo dobili zadaću da vas istjeramo.
vi morate ići. Pa kako bez krivice krivi? Ali evo, to je zakon jačega, to je zakon džungle, a mi doživljamo da to je zakon Evrope. Kako može biti Evropi? Suvremeno je zakon džungle, zakon jačega. Mali narod, slovenski narod, hrvatski narod, nemaju šta reći na pozornice Evrope, tako ispada. Tako su meni rekli, Švicarci, Austrijanci, mi ne možemo puno šta govoriti, jer je to odlučuju veliki. Koji su veliki? A gdje je ravnopravnost svih ljudi pred, kako je to Magna Carta ljudskih prava, odnosno povelja ljudskih prava, garantirala svim ljudima, svim narodima ravnopravnost. A očito da to nije ravnopravnost. Prema tome, evo, imamo sada situaciju takvu. Evo, na ovoj karti se vidi kako izgleda danas Bosna i Hercegovina, Katolička crkva, da je mnogo, evo, ove sve crkve, crne točke, to je sve porušeno potpuno, ovo je sve također opustošeno. Evo, vidite, ovdje sve je pravno bilo, sve je pravno bilo gdje su tada bile puno druge crkve. To je naša situacija. Ovdje pred očima vas i Slovenije, ovdje nestaje Katolička crkva potpuno. I ona je puno više nestanula i u Srbiji, i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, odnosno u Albaniji, odnosno u Bugarskoj, a sad se ta granica onda širi prema Sloveniji, prema Hrvatskoj i Sloveniji. Ja vjerujem da Bog ima s nama određene planove. Najvažnije je da mi ne ugrozimo, mi Boži plan s nama, da evo, budemo što ispravniji kao predstavnici Katoličke crkve u ovom dijelu Evrope. A imate i vi i u Sloveniji i u drugim dijelima Evrope također evo svoje probleme i mi smo svjedoci da nažalost danas je kršćanstvo i u zapadnoj Evropi itekako pred mnogim problemima. Ne moraju biti krvavi problemi, ali imaju na drugi način problemi. Dolazi sve jedan jači val progona kršćana po Evropi i Americi. I mi smo tu svjedoci. Bar ja znam, nepotrebno, iz stotina razgovora sa političarima. Ja nisam političar, ja sam običan građanin. I u ime građana obično ja pitam zašto to radite, kako to radite. Ali on, kako oni kažu za sebe da su oni naši bogovi, onda će, nema šta, mi pitati bogovi. Kao što su meni rekli ovdje u mojoj kući, došla delegacija iz Europskog parlamenta, odnosno iz Brisela, i šef delegacije meni kaže, vi, to jest mi u Bosni i Hercegovini smo u vrh glave štala za njihove konje. Vi ste u vrh glave štala za najviše što je moguće, to je štala za naše konje. Mi trebamo ovdje naše oružje, naše baze, vojne postaviti da kontrolimo Bliski istok, da kontroliramo Crno more i Kaspijsko more, da privlačimo naftu i zato, evo, čudite. Ja sam pitam, ekscelencijo, šta ima slama pod konjskim kopitama vaših konja, pitati vas gospodu koji ste pobili ljude, spalili jedna mjestance, povješali ljude i sad sjedite u gostionici, pijete i kartate i pjevate i planirate nove pohode koje ćete sada novo selo, novu vas, novu područje spaliti i uništiti. Kako vas nije stid? Kako vas nije stid? Evo, mi smo s vama pod konjskim kopitama, a vi ste jahačni konj. A samo ste ljudi kao imate pravo odnosti to tako. Evo da se ponašate prema nama, kao ljudima. Evo, to je to. Ali nema moga političara da digne svoj glas. Oni vrijednosti koje su neupitne vrijednosti cijele naše civilizacije. To je problem. I zato, zato se pitam, kud ide Evropa, ne kud ide Bosna. A Evropa upravlja Bosnom jer 20 godina i upravlja tako kako upravlja. Ne pravi dobro. Mi vidimo sada nove matrice, ista priča, iste matrice koje su se ovdje primjenjivane u Sloveniji, Hrvatske i Bosne, primjenjuju se sada u Ukrajini. Primjenjuju se sada na drugim mjestima. Primjenjuju se sada na Bliskom istoku. Evo. Prema tome, živimo u ozbiljnim vremenima i poruka i Gospina, i poruka i Papa, i prijašnjeg i sadašnjega, i previše su odbijne dramatične poruke da bismo mi, koji držimo iskreno, da poruka i Božji, i Gospini, i Papini, da bismo smjeli šutiti.
moramo i u molitvi se više angažirati, u molitvi se moramo povećati, povezati, ali moramo i odužnići svoj glas na demokratski način, tražiti od naših političara da nas ne izdaju. Oni su u demokratskim sredinama, oni su izabrani od nas i ne smiju biti zločinci. A ja znam kako su naši političari, smo male figure u rukama moćnika. Ali barem kažu svome narodu, mi bismo željeli, ali ne možemo, ne daju nam. Ako meni kaže, jedan od najutjecajnijih političara međunarodnih ovdje biskupe, meni su ruke svezane, meni je štrik omča oko vrata, ja ne mogu ništa uraditi, onda kako, što će mi reći ono, obični mali ovdje političar. Ali ne moraju se oni pokazati kao ne ljudi. Ako nas staru, takozvani veliki, ali ne moramo mi, međusobno se onda ajmo pokazati, pa svi smo mi od iste zemlje stvoreni, iste nas i Bog stvorio, isto smo krvavi pod kožom i imamo Božjega duha u sebi, možemo zajednički puno dobro učariti za zajedničko dobro. I zato očekujem ja od vjerujućih ljudi, bilo da su katolici, bilo da su pravoslavci, bilo da su muslimani, svi se mi pozivamo na istoga Boga, svaki na svoj način. I ajmo odružiti svoje snage da afirmiramo ono što nam je svima zajedničko i sveto. A to je čovjekov život, ljudsko dostojanstvo, ljudska bogolikost, pravo svakog čovjeka na osnovna prava i slobode, među kojima je pravo na vlastiti identitet, na vlastiti jezik, na vlastitu vjeru, na vlastitu kuću, na vlastiti dom. Dakle, ta prava su neupitna. Kako može doći ovdje jači, istirati vas iz Slovenije, doći će tamo Mađar, doći će tamo Rus, doći će tamo Italija, istirati sve Slovence iz Slovenije i to je normalno. Kako je normalno? Kako može biti normalno? A ovdje je normalno, u Banja Luci da se istira katolike, sve je normalno. I na drugom mjestu istira se Srbe ili muslimane i normalno. Nije istana normalno. A političari, što vlastitog naroda, što drugog naroda, kažu to je normalno, mi smo se dogovorili. Ko što su meni došli ovdje domaći političari, dva ministra, nakon rata je kad mi smo se dogovorili u Zagrebu, ne trebaju tamo u Zagrebu Srba, ne trebamo ni mi ovdje vas Hrvata. Samo 7000 Hrvata smije biti ovdje, a 7000 Srba. Pa sajme Božje, kako to? Ko je vama dao pravo da vi se tako dogovarate? Vi, recimo, vi ste 7000, a vaša supruga 7001. Vaša djeca su 7002 i 3. I sada vi se smijete vratiti u Hrvatsku, a vaša supruga ne smije vaša djeca. Kakav je to apsurd? Kako se ne stidite biti na tom mjestu kao političari, kao ministri, da se tako ponašate? Ne smijete se tako ponašati. To je duboko sramotno. I za politiku, za političare i za moju civilizaciju. Ja sam morao reći u Strasbourgu, na kraju duge diskusije nakon mojeg predavanja, stidim se mnogih od vas, evropskih političara moje generacije. Izdali ste sve naše vrednote. To ne ide tako. Ne može. Ja vam ne odobravam to. Ne odobravam nijedan normalan čovjek. Ovo su svjedočanstva naše situacije. Da. Ali ima i drugi svjedočanstva, dođite. Koje projekte ste otvorili u vašoj biskupiji i koliko ima danas ovih detaljnosti što obavljate u vašoj biskupiji? Pa, ja bih ovako rekao, biskupija je izašla iz rata doista dramatično satrvena i materijalno i u ljudstvu, kad je pitanje ljudstvo, ljudi su, i koji su ostali, mnogi otpušteni s posla i inače je privreda stala ovoga rata, tijekom rata i posle rata. Ratni profiteri su opet došli na svoje, ali sirotinja je ostala opet sirotinja. Mi smo bili pozvani kao vodstvo biskupije i moji prvi suradnici svećenici koji su pokazali doista izuzetnu hrabrost i izuzetnu duhovnu snagu u sebi, jer su bili spremni svi da budu ubijeni, a ostali su kod svojih vjernika. I znate da je jedan broj nemali za nas, zapravo dramatično veliki, 7 svećenika je nam je ubijeno, župnika, to što su ostali sa svojim vjernicima, što su im pomagali duhovno i materijalno, što su propovjedali praštanje i pomirenje, što smo
karitativnim materijalnim pomoćima pomagali i naše susjede i sebe, pravoslavne, odnosno ateiste i muslimane, jer nas duže evanđelje za to. Ljudi su bili ubijeni za to što se ovdje nije smjela ljubav i dobrota pokazati, ona da ima ovdje pravoslavnansko pravo. Ovdje se Boga željelo potpuno izlikvidirati, Boga sa svojim programom, sa svojim evanđeljem. Tako da smo bili prozvani, srušene su nam crkve, srušene nam župske kuće, samostani, također spaljeni, uništeni. Ljudi istjerani iz svojih samostana, iz svojih kuća, odnosno župski. Ja sam onda najprije rekao, najprije ajmo popravljati ljudima kuće, onim ljudima koji su još ostali ovdje, nemaju gdje živjeti, i onima koji su se uporno htjeli vratiti. Vlasti, pogotovo u Srpskoj, su sve činile da se ljudi ne vrate nazad. I to su podržavali međunarodni predstavnici ovdje, službeni predstavnici koji su bili ovdje, oni su podržavali one koji nisu dozvoljavali katolicima da se vrate nazad. Ja sam tome svjedok. U bezbroj susreta, razgovora, apela, moljenja, preklinjanja. Ljudi, šta radite? Zašto to radite? Pa jeste da stavili kakav god, ne zadovoljni svoj strast, ne zadovoljni sa Daytonskim sporazumom, ali dajte, provodite ga, ali njega provodite. A u Daytonskom sporazumu predviđen je bio, dakle, da svi mogu se vratiti na svoja mjesta i uživati svoje ljudska prava i slobode. Ali za katolika to, očito ovdje, pogotovo na Banjičkom području, ali u cijeloj Republici Srpskoj, u cijeloj Posavini, to nije vrijedno. Tu su se političari domaći, međunarodni, jedni, drugi, treći, oni su se udružili, ne više tamo nema katolika raditi, što je sramotno, nedopustivo, porazno za moju generaciju evropskih političara i svjetskih. Ja nisam bježao od toga da od više Washingtona i New Yorka i Brisela i Strasbourga i Bona i Berlina i Pariza i Londona i na svim drugim stranama uporno prozivam zašto to radite, u čije ime to radite. U ime koje to civilizacije radite, u ime koji to zajednički, deklarirani odluka to radite. Zašto mi za vas nismo ljudi? Zašto katolici za vas nisu ljudi? Zašto ljudi u Bosni i Hercegovini nisu za vas ljudi? Ne prihvaćamo nikako da bogujete nama. Amen, jesu rekli biskupe, ja sam gospodin Bog, baš bit će onako kako ja kažem. To su mi vrlo utjecajni političari rekli, ja da kako da sam morao protestirati. Niste mi moj Bog, i to se ja prihvaćam kao svojim, kao svoga Boga. I ne smijete tako raditi, ne smijete se tako ponašati. Dakle, najprije smo, tražeći prosim po bilome svijetu, na crkve su čekale, evo, obnavljali smo najnužnije da se svećenici mogu vratiti u župe, odnosno da mogu biti prebijati u župama, da mogu organizirati obnavljanje kuća. Veliku je ulogu tu odigrao naš Caritas, i tadašnjim i sadašnjim direktorom Caritasama, monsignorom Aničićem, koji je to jako dobro koordinirao, tako da je skoro preko 2000 stambenih jedinica, što kuća, što stanova, obnovljeno ne samo katolicima, nego i mnogim nekatolicima, od strane Caritasa i Caritasovih partnera iz drugih zemalja, što je sigurno, ja bih rekao, Bog ugodno djelo. To su naše crkve bile, to su naše katedrale bile, pomoći čovjeku, evo, da ima gdje živiti, da ima gdje sa svojim djecom i sa svojim bolesnim starijima, to jest roditeljima, da mogu biti. To je sigurno, evo, još važnije nego, ne znam kako lijepu crkvu napraviti. Možemo se mi moliti Bogu i u kući. Mi smo, evo, imali neke improvizirane bogomolje, odnosno bogoslužja, što na groblju, što u podrumu kuće, što u prevremeno nekoj dvoranici. Da je važno da se iskupljaju na molitvu, ali ti napraviš, ne znam kako, crkvu, a ne daš čovjeku komad kruha, ne daš čovjeku lijeka, ne daš čovjeku krova nad glavom. Meni to nije se uklapalo u moj kršćanski identitet, niti i u nauku crkve. I onda smo nastojali da ljude zaposlimo, da im ljudima dademo kruh u ruke. Počeli smo ih ostvariti preko Caritasa. Organizirali smo kooperative, male
mala poduzeća. Otvorili smo nekoliko tih malih poduzeća gdje su ljudi zaposlili u ovoj kući gdje sada mi smo. To je zgrada od Marijata, ja sam je jer ovim rata pretvorio u polikliniku. Ispraznili smo sve kancelarije, sve arhive, sve biblioteku i sve stavili smo na raspolaganje. Kuću cijelu da možemo ovdje liječiti ljude koji su bili u nemogućnosti da plate lijek odluća, ali jedno vrijeme nisu mogli ni doći u bolnicu da se liječe. A mnogi su doktori bili liječnici, istirani bili iz bolnice, tako da smo ih prihvatili ovdje, tako da se takve medicinskih osoba bilo, što liječnika, što se stara radno kod nas. Preko, i bolnica je trajala koji 17 godina, preko 220 tisuća pacijenata je prošlo kroz ovu kuću, dobilo besplatno pomoć i još više je dobilo besplatno lijekove. I to sam smatrao evo, da trebamo raditi ovdje ljudima koji su se zadesli u vrtlogu egoizma, u vrtlogu bezočnog satiranja u svome dostojanstvu. To taj Bog, sve je Bog odio, ništa to nije moja pamet, niti evo, pamet nekoga drugoga, ali sam zahvalan Bogu što mi je dao izvrsne suradnike, što je evo, izbliza, pogotovo iz daleka, našao ljude koji su čuli naše SOS signale, pa su nam evo, pomogli da mi možemo pomoći drugima. I na taj način mislim da smo, to je tako Bog htio, da smo sigurno najučinkovitije mi razbijali određene predrasude koje su, ne mojete mi zamjeriti, nažalost i preko zloupotrebljenih medija, evo širene te dezinformacije o katoličkoj crkvi, o nama ovdje. I morali su šutiti mediji jer su demantirali mnogi koji su kod nas dobili ovdje pomoć, koji su nas doživili ne kao svoje neprijatelje, nego kao prijatelje, kao pomoćnike. Dakle, onda malo po malo smo vidjeli da je potreba još veća na svih stranama i za mlade i za stare, uz pomoć nekih dobrih ljudi koji su ja našao negdje u bilome svijetu. Katoličkih intelektualaca iz Njemačke, mogli smo obnoviti jednu župnjsku kuću tamo u jednom gradu Prijedor, tamo gdje je župnik i njegovi roditelji gdje su ubijeni, jer sve sakraveno bilo i crkva i kuća. I obnovili smo tamo kuću župnjsku, da smo tamo otvorili đački dom za siromašnu djecu iz okolnih sela, do 30 km, da ne bi se mogli školovati, da nisu imali mogućnosti da tamo stanuju, da se školuju. Vrlo smo zahvalni tim plemenitim ljudima koji su nam to omogućili, a onda smo evo, vidjeli da je puno ima ljudi koji stari, nemoćni, osamljeni, koji su, djeca su pobjegla, negdje su nastradala. Jedino Caritas i djelatnici su te ljude obilazili i patronaži i izbrinjavali ih, pa smo evo, startali sa projektom jednog socijalnog centra kao evo, dom za starije ljude. Pomogla nam je tu vlada Južnog Tirola najprije, onda smo molili kod vladu Hrvatske da nam je oni pomogli. Pomogli malo, koli smo također druga mjesta, tako da smo uspjeli napraviti evo, tri zgrade za socijalni centar, dakle starački dom. Za četvrtu smo trebali još, to smo tražili za samo hrane majke i za distrofičare. Dugo vremena nismo nailazili, nažalost, na razumijevanje kod tolikih kao da nije stalo. Mnogima koji imaju novca i koji mogu evo, da se pomogne i spasiti život i kod ovih hrabri majki koje nisu htjeli učiniti abortus, nego su donijeli dijete na svijet, ali su same ostale. Mi smo htjeli i tim majkama pomoći, ali evo, nismo do sada uspjeli. Sada, evo, hvala Bogu, krenula je izgradnja i te četvrte zgrade, a u petu zgradu odmah se navezujemo, već pod krovom i pri se kraju, želimo otvoriti dom za studente i za učenike viših škola ovdje u Banja Luci, da i mi i njima možemo pomoći siromaškim studentima, dakle da i oni mogu evo, završiti škole i imati u rukama svoj kruh. To su dakle, ti ciljani, neki projekti vrlo važni za u našim očima, a onda nismo se zaustali na tome, nego smo, evo, stjecamo okolnosti i Božim darom,
evo, kanili da ponudimo nešto što ovdje u Banja Luci nedostaje, a to je vizija jednog normalnog života, priključivanje zajednice evropskih naroda, pa smo uz pomoć slične institucije iz Njemačke otvorili ovdje Evropsku akademiju. Evropsku akademiju, dakle, pri biskupiji, upravo u ovoj kući, kad smo obnovili ovu kuću, onda smo, evo, jednu dvorancu napravili tu imamo, zapravo još uvijek nekako smo na početku, jer nemamo mogućnost, nemamo, evo, prostorija, nemamo mogućnost da razvijemo punom pogonu tu akademiju. Imamo, uglavnom, nekoliko puta, dva do tri puta mjesečno, redovito predavanja, ekskluzivna predavanja na četiri područja, to je ekologija, privredna etika, odgoj i obrazovanje, onda, evo, dijalog i ekumenizam i suvremena pitanja čovječanstva danas. To se pokazalo kao vrlo korisno, dolaze tu ljudi iz svih vrsta, kako da kažem, i profila, i vrhunski intelektualci, profesori, ali i drugi ljudi koji su željni, ovi su temi, željni neki novi saznanja, dolaze nam profesori, vrlo često pojedini, dakako i odavde, ali vrlo često od Hrvatske do Srbije, do Slovenije, do Austrije, do Italije, do Amerike, do Njemačke, kako uzmemo koju temu, kako uspijemo dobiti. Tako da je i to jedan novum ovdje kod nas. Imali smo jednu veliku, evo, ja bih rekao, pomogu ćemo jedinstvenu prigodu prošle godine, kada je mala naša Evropska akademija uspjela, uz pomoć profesora Starovarskog sveučilišta, da organizira ovdje jedan međunarodni summit, korak naprijed ka miru i pomirenju. I uspjelo mi je dobaviti ovamo iz šest zemalja ovoga cijeloga kraja, okruga okruženja, političare, od Bosne i Hercegovine, oba entiteta iz Srbije, iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Grčke i Bugarske. Preko 200 ljudi je tu bilo nazočno ovdje, da smo išli također tamo i u zgradu skupštine. To je trodnevni bio dan, gdje su na prvom danu također se predstavili naši zajedno i predstavnici vjerskih zajednica iz Bosne i Hercegovine, gdje smo potpisali deklaraciju. Evo, u tom pravcu pokazali političarima kako smo mi spremni i voljni tako grupirati sve njihove plemenite naklade. To je jedna mala institucija ovdje koja je prepoznata već u Banja Luci kao ekskluzivna. Sljedeća ekskluzivna iz toga institucija je proizvodnja ponovno pokretanje trafičkog čuvenog sira i uz pomoć Italijana nam je uspjelo organizirati jednu farmu muznih krava, to je sve išlo preko Caritasa i kad boli se danas Caritas. Tako da smo onda na temelju toga da počeli ga ovo ekskluzivan taj sir. Jedinstven, nema ga nigdje ovamo u Evropi, od ove strane i Rajne, kako znate. A trapisti Marije Zvijezde imaju tu, evo, dragocenu dugu tradiciju, dok nisu uništeni bili pod konac Drugog svjetskog rata, kad su komunisti uništili sve. Uz evo, proizvodnju mlijeka, odnosno, evo, uz farm krava, uspjela mi je sa jednom saveznom udrugom u Njemačkoj za ekologiju, onda startiti jedan pionirski projekat, otvorili smo prvi projekat bioplina od stajnjaka, u cijeloj Bosni i Hercegovini, tako da smo zatekli malo političara, nismo imali biće zakona o tome. Još uvijek, evo, iako je to otvoreno prije par godina, još uvijek ima neki poteškoća, jer nikako da nam vlasti odobre ovo što radimo. Dobro došli, sve dobro okre, ali prerano ste, previše, vi ste već Europska unija, mi nismo ni blizu, ispada tako, ali istina, nema se političke volje. Tako da ovdje nešto Katolička crkva uradi, to nije poželj. Otvorili smo također i ovdje Katolički školski centar, Škole za Evropu, jednu od nizu, to je jednog lanca takve škola. Imamo 7 gradova u Bosni i Hercegovini, 14 su 15 škola. I ovdje u Banja Luci, odnosno u Bihaću, ovdje pohađa preko 70% srpske pravoslavne djece u našu školu, 12-13 muslimanske. Poslovi muslimanske ostalo su evo katolici. U Bihaću je nešto malo više od pola
polovice su muslimani, a ostalo su katolici, tamo imamo i osnovnu školu, i gimnaziju, i medicinsku školu. Otvorili smo ovdje također s pomoći Osvetog Karitasa prije par godina prvi socijalno-edukativni centar za obrazovanje odgojiteljica i odgojitelja za starije i nemoćne ljude i osobe sa posebnim potrebama. To se to vodi tako isto Karitas. Evo, sve je to zapravo socijalno-odgojni i obrazovni karitativni projekti su zapravo na tragu izuzetnoga doprinosa kojeg su dali trapisti ovdje kroz više decenija iz koje je opatije Marija Zvijezda, jer su oni ovdje dali evropsku civilizaciju, uljudbu, privredu, kulturu, odgoj, obrazovanje, lječilište i svašta nešto. Jer su imali veliki jedan kombinat, zapravo poljoprivredno zanatsko odgojni, dakle kombinat 29 različitih struka, različitih zanata. To je moja neka vizija, neka utopija da i mi možemo ovdje, upravo zato što smo katolici, što imamo dobrano razrađenu socijalnu nauku crkve, imamo ovdje što ponuditi u ovom ambijentu. Šteta što ambijent nas ne razumije i ne podržava nas ni za lekar, ono i koliko može i koliko bi smo mi trebali. Imam dakle još nove planove, kada nam se bar nešto vrati od oduzeti, koje što su komunisti oduzeli 45. godine crkvenih imanja, zdanja, pravoslavne crkvi su vratili, koliko mi je poznato sve, tako mi je približalo domaći ovdje radnika, ali katolicima evo, nije vraćeno, pa nema zakona, nema se volje, nema se zakona. Da se imamo bolje, bio bi zakon i vraćan. Čemo voli dajte nam pozajmiti. Poslute do nekude zakona, dakle evo, vi nam stavite na raspolaganje, da opet mi nešto činimo zajedno za državu. S vama. Na predviđeno si biskup je ostao ovdje. Katoliki, to je meni kaže stranac. Stranac, ne domaći. Domaći rade ono što stranac sređuje. Nije predviđeno bilo biskupe da vi katolici ostanete ovdje. Vi nemate šta tražiti ovdje. Nije čudo, nije ne kaže samo meni, kaže pred nama u Sarajevo. Vi ćete se asimilirati ovdje ili ćete se iseliti. Vama katolicima nema više mjesta u Bosni i Hercegovini. Kako to? Kako to? S kojim pravom? To neko može reći, a još više što s kojim pravom to može nešto činiti? Zato ja ne mogu ne pitati i vas i sve druge koji imali, u sebi imali malo poštenja. Kako mi to možemo reći da je to u redu? A vidite da je u redu. Svi to kaže da je to u redu. Jer niko nam pravo ne pokazuje. Mi ne trebamo ovdje u prvom redu materijal. Mi trebamo ovdje ono što nam je oduzeto bez prava. A to je pravo na temelja ljudska prava i sloboda. Ovdje nema pravednost. Ovdje se izgubuje pravednost. Gazi se mnoga. Ne želi se istina. Uopće istina. Da ja ovdje nisam od jučer, ja sam ovdje. Lozu, ko je koga rodio unazad za 300 godina. Svoje stavlje. Ja sam zadužen za ovaj grad. Ja nemam šta tražiti u Hrvatskoj, niti u Sloveniji, niti u Evropi, u drugim zemljama. A svagdje sam dobro došao, ja to osjećam kako me primijem. Ali ja sam zadužen ovdje, vaše principe, vaše vrednote, ono što vidi kod vas, da ja ovdje također posijem, da uzgajam ovdje, da i ovdje bude civilizacija i ljubav. I nema pravo, pogotovo kršćani, nema pravo se povlačiti. I u beznađe, ne znam, nego evo, pokazivati svoje pravo lice, jer on ne radi sam, radi Bog preko nas. A Bog sigurno želi da mi ostanemo ovdje. Drago mi je da se za ovo zauzimate i ovdje se vidi da je Bog velik i vas i cenim i podržavam ovim naporima. Gledatelj je povabio na katolički portal LKC, vlasnik biskupska konferencija u Ljubljani, gdje se može pogledati ovu lijepu emisiju o Mariji Zvijezda, trapistima, o pridelao ovog divnog sira, pa si pogledajte. Blažen Ivan Merz je rođen iz Banja Luke. Šta vam znači kao biskupu? Pa i za mene je kao biskupa, a i prije kao svećenika, Ivan Merz bio zagonetka zapravo prije, a sada je izuzetno oduševljenje za mene. Što ga više čitam, a pomalo se objavljuju
njegova sabrana djela, prilike 8-9-80 tomova, ne vidim da sad su izašle 4 knjige, što čovjek više čita njegove spise, to ne može doći do sebe, otkud tome mladom laiku, toliko pronicljivosti, toliko Božjega duha, toliko otvorenosti, poticajima Božjega duha, on izuzetno dobro poznavao, osobito papinske ciklike, znate, nauk crkve, iako nije bio teolog, on nije studirao teologiju, on je bio nešto drugo. Dakle, ali evo, Božja milost je toga čovjeka koji je ovdje izrastao više manje u liberalnoj sredini svojih roditelja i ambijenta, to je bilo oficijska, kako se kaže, časnička obitelj, tako bila bio salonsko kršćanstvo, ali on sam kaže da najviše zahvaljuje jednom svome profesoru, laiku, na gimnaziji Banja Lučkoj, da je on nešto više počeo poznavati i kršćanstvo, da se za njega oduševljavao i da je onda na frontu u Prvom svjetskom ratu, kada je vidio strašno mrcvarenje ljudi, da je tamo doživio preobražaj taj i da se okrenuo potpuno Bogu, odnosno suradnji s Bogom. Drago mi je, vrlo mi je drago bilo čuti od pape Benedikta XVI. Koji mene isto pitao jedan put u susretu, kako je Ivan Nec tamo kod vas, kako je, kaže na Sveti Oče, pa toliko ima svetaca i blaženika po cijelom svijetu, vi pitate za Ivana Neca. A šta? Pa on je za mene jedna izuzetna pojava. Ja sam prostudirao njegovu poziciju za proglašenje blaženika, on je bio tada prefekt kongregacije za vjeru. On je za mene uzor angažiranog laika, katolika u 21. stoljeću. Uzor katolika 21. stoljeća laika. Ja sam njim svaki dan volim. On je uspio u svojoj osobi povezati nešto najpotrebnije, najdramatičnije iz našega vremena, a to je duboku vjeru i veliku inteligenciju. A poznato je papa i tako. Evo i encikliku Fides et Ratio, koja evo, želi ponuditi suvremenom kršćaninu, pogotovo intelektualcu, njegovo mjesto i u crkvi i u svijetu. I pokazati da nije razum i vjera da se ne isključuju, nego da se ne dopunjuju i kako potrebno. Dakle, evo, sigurno će Ivan Merz još puno toga imati što reći, jer nije dovoljno poznat, pogotovo od katolika, jer laika, oni ga trebaju više, kako se dokaže, proučavati i čitati njegove spise. Ja ne znam osobno, vjerujem da ima kod vas, vi imate velike ljude, velike doista mislioce i vjernike u Sloveniji, ali meni nije poznato da na području, hrvatskom govornom području, ali mi je poznato i za Sloveniju, kažem za Sloveniju, priznam da ne znam dovoljno, ali bojim se da nećete ni vi naći tako jednu izuzetnu osobu kao što je Ivan Merz. Ako budete malo se posvajali, čitali, predstavili, evo njegove spise, on je doista bio jedan izuzetan plamen koji je zapalio i nije bez razloga papa rekao, život Ivana Merza je bio program za cijelu jednu generaciju, program života i djelovanja. Ko se to može danas pohvaliti da je on program života i djelovanja cijele jedne generacije? Onda papa nagodio, on to mora biti danas. On po svom kapacitetu je u stanju to biti. Ako to papa jedan kaže, nekima to drugi koji ga je došao u gospodinu lupu, njegovu rodu, ako to kaže Benedikt XVI. Koji će sigurno jednog dana također biti svetac, ono nesporni, najveći teolog prošlog stoljeća, onda mi se samo možemo radovati i stiditi da nedovoljno znamo cijeniti toga čovjeka. Potrebno je da se daleko više naše vjernike, laike upoznamo sa tim divnim likom. Ne samo u Banja Luci, nažalost u Banja Luci ostataka laika. Mi smo ostali, ovdje imamo udrugu, katolička udruga Blaženi Ivan Merz, ali trebao bi ga širiti, jer on zapravo objedinjuje Srednju Evropu. Nekako. On je tu Banja Luci rođen, a evo, on je otac mi je Njemac, Češki, zasnovi Češki i Češku povezuje, i Njemačku povezuje,
Matije iz Mađarske. Djelovao je kao zreo profesor u Zagrebu, dakle Hrvatska je tu. Studirao je u Austriji, studirao na Sorboni i napravio tamo izvrsnu disertaciju o katoličkim pisima i književnicima od Saša Tobrijana do 20. godina dok je on živio. Sami Francuzi nisu ni znali koga imaju od tih velikana svojih, evo, Ivan Mercin je napravio svoju disertaciju. Dakle, on je blizak svima nama, od Banja Luke, preko Hrvatske, Slovenije, Austrije, Mađarske, do Njemačke, Češke, do Francuske. A ovdje je bio osnivač, kako znate, na području Hrvatskog, na području dakle, Hrvatskoj i Bosni, osnivač katoličke akcije, tada, što je Papa Pio XI startao i što je onda u mnogim zemljama dovelo do izvanredno velikih plodova kršćanskog katoličkog procvata, pogotovo među laicima. O njemu će sigurno još se puno toga govoriti i evo mi je drago da čak na dalekim Filipinima, da na dalekom istoku u Sibiru, tamo također, evo ima oltara u čast njemu, ima pobožnost, ima udruga u čast Ivanu Blaženu Ivanu Mercu iz Banja Luke, zamislite. Nakako, najličnije je to čovjek Banja Luke. I tu moram, nažalost, se požaliti na naše gradske vlasti. Mi smo molili, dajte barem da dozvolite, da stavimo barem ploču tamo na kuću gdje on stanovao. Ako nećete da proglasite ulicu, kaže nema Merca, ne znam neko, ja što, ma ne. Ne smije ovdje katolik. Evo, mora da se durati, ali ne smije on biti ni u čem nešto za to. Ja sam govorio, pa radi turista, doći ćemo katolici dana, pa će pitaj mene, hajde pokažite nam gdje je bio Ivan Merc, gdje je kuće njegova. Kako se pokazati, kad niste imate? Kad ima teplina, ajde. Kratko vidne ljude, uskogrune ljude koji nažalost, ne mogu prihvatiti da neko je nešto drugi, nešto može doprinijeti dobro ovome drage kraju. Da je bio neki probisvit, da je neka bio luper, da je digao neku tvornicu, neku školu, neku bolnicu uzdrav. Ja imamo takvih ulica, jako puno takvih koji su uništavali druge ljude, ubijali druge ljude, za njih imamo ulice. Ali za ovakve velikane ljude koji su doista oduševljavali i oduševljavaju danas generacije. Ne. Ali to pokazuje se zapravo, svako pokazuje pri tome svoje lice. Ne znači da samo moramo toga mi jadikovati i reći evo. Nego mi ćemo i dalje činiti ono što nam nalaže, evo, Boži duh preko i ovakvih velikana kao što je Ivan Merca, ima još Ivana Merca, kao što je recimo i ovaj veliki papa koji je došao, našu uvijek vlasti u Banju Luku. Ja bih gledatelje povabio na katolički portal gdje smo u jednoj duži emisiji predstavili blaženog Ivana Merca, vjerovatno ćete ga moći i par puta pogledati zato što je to vrlo zanimljiva, historična i vrlo dobra emisija. Prije ste napomenuli Svetog Oca Papa II. Ja bih vas zamolio da našim gledateljima kažete nešto kako se sjećate dolaska u Banja Luku 22. lipnja 2003. godine. Pa to je doista bilo za mene čudo, novo čudo Ivana Merca. Ja sam to papi rekao ovdje kad baš kad je bio nakon kašte glamisa, pa došli smo ovdje na objed, baš u Gornjarinu. Ja sam njemu neko rekao, Sveti Oče, ovo je za mene novo čudo blaženog Ivana Merca da ste vi ovdje, da, k nama, ovamo. Da. Zna se da je tada papa bio teško bolestan i da je prije dva tjedna prije toga dolaska ovamo bio u Hrvatskoj, na više mjesta i on je komodno mogao proglasiti blaženog Ivana Merca također u Hrvatskoj. Ali to je bila istrično njegova želja da on dođe u Banja Luku baš i od Ivana Merca i od nas sami. To su mene rekli njegovi prvi suradnici koji su meni par mjeseci dan prije govorili nema govora o dolasku pape. U Banja Luku.
A ja sam bio uvjeren da će on doći, jer ja sam nekako pokušavao dođi i u Vatikanu, tamo s ljudima razgovarati, uvjeravajući njih da bi dobro bilo da dođe iz više razloga. I evo, i nekako sam pisao i pap i kardinal Vinko je to tu također iz Sarajeva i nekako to podržavao i Bog je htio da je papa došao kao dragocjeni melem na mnoge otvorene rane. On je, što je zanimljivo, on je doista ovdje oduševio sve, ne samo katolike, katolicima je došao kao otac, da im da i utjehu i kaže, evo, blizu smo, bliže vam je Bog, vi ste na Božoj strani, znam za vaše patnje, znam za vaše muke. On je meni za vrijeme rata, kad sam je tamo bio kod njega, rekao nešto za mene izuzetno utješno, što ja ne mogu zaboraviti. On kaže, znam, čujem šta tamo radite i kako radite, ja vas blagosivljam. Ja znam kako je teško stupiti u proces pomirenja i mi smo Poljaci trebali 20 godina dok nismo započeli proces pomirenja sa našim susjedima. Zašto smo mi trebali 20 godina, a vi to radite za vrijeme rata? Još rat nije prestao, a vi i propovjedate i prakticirate praštanje i pomirenje. Radite izuzetno jedan dragocjen posao, ne samo za crkvu u Bosni i Hercegovini, nego za cijelu crkvu, ali za cijelo čovječanstvo. Ja vam blagosiljam i vas, i vaše svećenike, i vjernike, redovnike, redovnice, nastavite samo dalje. Papa je to meni rekao, sada sveti papa. I ja sam uvjeren da je on s puno i iskrene želje i napora htio učiniti sa svoje strane sve što je moguće da kad podrži nas u ovakvom stavu, odnosno Boži dar, nije to naša zasluga, nego je Bože nama davanje, zato što smo mi Bogu izuzetno zahvalni, moramo biti zahvalni, da kod nas nema stisnute pesnice, niti je bilo, da su ljudi ovdje, katolici, bili spremni radi je zlo podnositi i nego drugima činiti. To je bila naša deviza za vrijeme rata. I papa je došao da odašli odavde poruku praštanja i pomirenja svim stanovnicima i Banja Luke i Bosne i Hercegovine, da kako i cijelog svijeta Rumi govori, da kako i za cijeli svijet, pravo iz ovoga mjesta gdje se praštanje i pomirenje prakticiralo za vrijeme rata. I meni je jako drago da su ne samo katolici, nego mnogi nekatolici, političari i nepolitičari, izuzetno toplo primili papu, njegov dolazak i po općem procjenjivanju, to je doista bio jedan veličanstveni događaj. Meni su mnogi govorili da su bili na puno mjesta gdje je papa dolazio, ali da se nekakva čudnovata atmosfera u Banja Luci osjećala u zraku kada je on bio ovdje. I ja sam to osobno osjećao, ja sam bio tako u tom mjestu, ali i to je veliki, dakle, Boži dar svima nama i to nas obavezuje, to nas obavezuje. Jer taj događaj neće se moći, to je povijesni događaj, jedinstven povijest Banja Luke. Da li će ikad neki papa dođe Banja Luke, Bog dragi zna, ali naša je zadaća, i to kažu i drugi i političari i nepolitičari, da sljedećim generacijama prenosimo da je papa bio ovdje, što je on rekao i tako. Nama, katolicima, je što rekao Banja Luci, odnosno i Bosni i Hercegovini, nemojte očekivati od drugih da vam oni, evo, pripremaju budućnost. Uhvatite se vi u koštac na sušte rukave i vi ostanite ovdje, ne tražite na drugim mjestima bolji, ugodniji život. Ovdje je vaše mjesto gdje vi trebate ovdje pogledati koliko ste katolici, koliko ste vi konstruktivci. I evo, ja vas blagoslovim za to. Ti snagom Božjom koja je u vama, a Bog će vam dati snage, vi ćete moći učiniti puno dobre djela. To je obaveza za nas, ali je samo to nisu prazne riječi. To su riječi Božje i proroka naše vremena. Tako ja to gledam. Kako vi osobno, kao biskup, svećenik, vidite Svetog Oca Ivana Pavla u kratko, zato što bi mogli o njemu i veliko govoriti, ali... Da. Pa, koliko ja njega znam, znam ga, ja sam tada bio profesor kada je on imenovan papom,
i oduševljavao me od prvi dana, čim je rekao, otvorite vrata Kristu, ne bojte se Krista, do zadnjih svojih trenutaka on je bio dosljedan na sebi. On je doista bio Boži čovjek, Boži ispitas. Ja sam ga u prvom susredu, kad sam se s njim susreo, 80. godine, ja sam prvi tamo zajedno sa grupom Bogoslova, ja sam doživio, iz njega izlazi nekakva čudnovata, neka svjetlost, toplina, bliskost, ljubav, ne znam što. I kasnije sam, i on mi zaredio u Rimu, ja sam bio 87. godine na sinodi tada biskupa zajedno sa Škofom Kambergerom tamo kao predsjednici tadašnje biskupske konferencije i svaki dan smo ga susretali, vidjeli, razgovarao sam tada više puta s njim. Sve više me oduševljavao, kasnije na više sinoda sam također ga doživljavao i on je doista izuzetno veliki Boži dar čovječanstvu, ne samo crkvi, našeg vremena. I zaokrenuo je dramatično i dragocjeno, zaokrenuo je brod crkve u pravom pravcu, još više otvorio crkvu svijetu, jer čovjek je put crkve, kako je mu proklamirao drugi Vatikanski sabor, papa bio i sudionik koncila i provodio je koncil na jedan vrlo, vrlo učinkovit način. Da, znamo da i on i svi mi još nismo proveli daleka koncil, ali ga je on osobito snažno provodio u nekim područjima kad je u pitanju evo, i uloga svećenika, uloga laika, uloga biskupa, pogotovo uloga obitelji. Biće zapamćen kao papa obitelji i papa mladih. Preko Gospe se dolazi ka Isusu. Mi smo i ovo snimanje počeli sa krunicom Svetom Isusom od Trinitatijske Krvi Krista. Sad smo dolazili kod vas, a u emisiji smo gostili oca Trapista i vidjeli sliku majke svih naroda. To znali smo da je to i vaša želja i poticaj. Da li nam možete nešto više reći o tej slici, o ovom i oko nje? Da. Pa evo, i spomenut ću i papu ovoga velikoga. Znademo da je on bio naglašeno marijanski pap. Da je evo, stavio i svoj grb i njezin monogram. I da je evo, totus tuus, dakle sam Marin, potpuno Marin. I Marija je i preko njemu je učinila evo, puno dobra za cijelu crkvu, da se upravo i u vrijeme njegovog pontifikata i ova popožnost prema majci svih naroda koja se, evo, kako je poznato, ukazivala na pobožnoj vidjelici od 1945. godine do 1959. u Amsterdamu, da se ta pobožnost zaširivala, da se tamo ustanovila jedna redovnička zajednica, zapravo dupla redovnička zajednica, da su i komisije crkvene koje su ispitivale događaje, da su evo, došlo do rezultata da je to vrlo ozbiljno zauzeti, da su poruke koje su poslane čovječanstvu vrlo ozbiljne i poruke su i dramatične i utješne, dramatične u tom pogledu što poručuje ako se u ljudskim srcima ne nastani istina, pravda i ljubav, doći će do dramatičnih događanja u cijelom svijetu, među ljudima, među narodima, doći će do propoštavanja, osobnog propoštavanja ljudskog roda. To su riječi ili ćemo ih uzeti vrlo ozbiljno ili ćemo uzeti bjež od njih. To su neozbiljne riječi, da ne kažem, evo, smućujuće riječi koje pomoćuju mozak ili staj sa s time. A ja sam svjedok osobno, bez obzira na Gospine poruke. Pogotovo kroz ovih 20 evo, i nešto više godina rata i poraća, da se doista širom svijeta ubija istina, gazi pravda,
I nema ljubavi, nema ljubavi. Da jedna velika plima, veliki bal egoizma se širi evropskim kontinentom, ne samo evropskim kontinentom. I guši čovjeka, guši suvremenog Evropljana. Mi smo tome svjedoci. Evo, mi smo produkt toga. Ovdje. Jer se ovdje gazi čovjeka, gazi najdragocjeniji, gazi se istina. Ovdje se proglašava laž kao istina. Ovdje se nepravda cementira i proglašava se da je to pravda. To su vrlo ozbiljni, ozbiljni fenomeni koje ne možemo mi ne vidjeti i ne možemo ne slati SOS signale vama i svima drugima. Ljudi, jeste vi svjesni šta se događa oko nas? O tome, gospod kaže ti preko vidjelice, ide, ako se ne budete vi koji vjerujete u Boga, ne budete čvršće okrenuti prema križu koji je najveći znak istine Božje ljubavi prema nama, ljudskom rodu, i jedini znak spasenja, a križ znači sebe u ljubavi razdati za drugoga, onda nema dobra za budućnost ljudskog roda. Ali evo, ja vam najavljujem dolazak jedne nove epohe, ovdje dolazak vremena Duha Svetoga. Otvarajte se poticama Duha Svetoga. Kao što je Gospa, kako znamo, na početku crkve molila zajedno sa apostolima, a ona je izabrana od Boga kao da bude najbliža svome sinu, odnosno Božjem sinu, kao supatnica. A znači to suotkupiteljica koja ostaje s Isusom od rođenja do završetka njegovog djelovanja na zemlji, trajna, najvjernija njegova pomoćnica. Evo, ona dobiva ponovno tu ulogu providnosti Božijoj sada u najnovije vrijeme da zajedno sa članima crkve izmoli dolazak Duha Svetog na sve narode, svim narodima. Hristija je spasitelj ne samo židovskog naroda, ne samo kršćana, ne samo katolika, nego svi narode, tako on za sebe tvrdi. Znači da i Gospa je, evo, s njim zajedno, onda majka i posrednica, zagovornica svih naroda. I radostan sam, evo, da sam i u razgovoru, u višekratnom razgovoru sa biskupom Harlemskim, dakle, koji je nadležan za to rasvetište tamo, Gospe svih naroda, u Amsterdamu, a poznavao sam i njegovog prečasnika koji je svojom dobroti za vrijeme rata čak uspio doći do Banja Luke i koji nam je jako dragocjeno pomagao. On, a i ovaj biskup sada, da, i on je tako rekao, evo, sada smo mi dobili od Rima zeleno svjetlo da se može ova pobožnost širiti i trebamo je, evo, i mnogim stranama svijeta već ta pobožnost gospodskih naroda poznata, od Indonezije do Kine, do Indije, do Afrike, do Južne Amerike, to mnogim zemljama Europe. I kako sam ja imao više kontakata sa tom biskupijom, konkretnije sam upoznao upravo evo, tu pobožnost, odnosno potrebu da se otvaramo poticajima Božeg Duha, to je moja nekako životna deviza, da otvarajmo se poticajima Božeg Duha, prepoznajmo djelovanje Božeg Duha, smatram da onda je i ovo Boži dar ovoj biskupiji i ovoj zemlji, da je evo Gospa došla službeno, evo i kao malo svetište u svoju crkvu, Gospinu crkvu za Sinje Marije, na Blažne Djevice Marije u samostan otaca Trapista, a u jednom od svojih objava ona je sama govorila da ona očekuje od redovnika upravo i redovnica da će oni osobito širiti evo tu poruku. Mi smo dobili odavno već tu sliku, imala većem obliku, pa smo je stavili ovdje na ulaz naše kuće još prije 10 godina. A evo sada, hvala Bogu, došlo je vrijeme da smo je službeno evo, instalirali i u Trapističkoj crkvi. Lijepo. Pokrenili ste i početak Radio Marija u Banja Luci, u Sarajevu i kod vas. Ovdje možete na ovoj prostori slušati Radio Marija, tako da je dva katolička. Kako pa sarađivate sa ostalima vjeroispovedama u Pismu i ukratko?
Pa mi smo ovdje među našim susjedima koji su pripadnici islamske vjeroispovijesti, drugi su pripadnici pravoslavlja, Srpska pravoslavna crkva je na ovome području, kao i islamska zajednica, već odavno. Nesretni komunizam je dobrano uništio, ja bih rekao, vjeru, puno više, ja bih rekao, nego kod katolika, kod pravoslavnih kršćana i kod muslimana, tako su mi barem pričali njihovi vjerski vođe. Za vrijeme rata opustošio, kako ne kažu, dušu. U zadnje vrijeme, nakon rata, se to malo regenerira, obnavlja, evo, i vjerska praksa i pouka, pogotovo u školama imamo vjeronaučnu pouku, pa onda predaju tamo i pravoslavni vjeronauk i islam i katolički vjeronauk. Mi smo imali poteškoća da uđemo sa škole do zadnjih mjeseci, kako da kažem, ali malo pomalo i to ide. Kad je u pitanju ekumenizam sa pravoslavnim kršćanima, odnosno dijalog sa muslimanima, mi kršćani, katolici, znamo da smo imali drugi Vatikanski sabor, znaju to i drugi naši susjedi. Više puta sam čuo, vi ste imali drugi Vatikanski sabor, ali mi nismo imali. Tako da kad je u pitanju ekumenizam, tu vam nije jednosmjerna ulica. To mora biti dvosmjerna ulica. A ako s druge strane nemate spremnosti da se naprave neki iskoraci, jer se boje ljudi da su iskoraci napravo iznijede od svoga vlastnog identiteta, onda su rezultati adekvatni. Ja sam imam osobno dobre odnose sa pravoslavnim episkopom i sa islamskim muftijom ovdje. Ja sam ovih dana došao novi muftija, jedan je bio za vrijeme rata, on je nakon rata par godina nakon rata umro, onda je bio drugi muftija do nedavno. Imao su i s jednim i drugim izuzetno dobre odnose, prijateljske, dok sam često bio ja kod njih, oni se dolazili k meni. Za vrijeme rata sam ja bio jako puno puta kod pravoslavnog vladike u Banja Luci tu, i susretao sam se i s njim, i onda smo mi biskupi Bosne i Hercegovine organizirali redovito godišnje susrete sa pravoslavnim episkopima cijele Bosne i Hercegovine. Imali smo 8-9 puta, a onda u zadnje vrijeme su se oni nekako povukli. Jedni su ostali, drugi su otišli iz službe, treći su premješteni, pa je došlo malo tu zastoja. Ja se nadam da će do toga ponovno doći do toga, do ponovnog rada. Ja sam davno, već odmah nakon rata, nekako dao svojim svećenicima naputak da ponovno obnove dobro susjedne odnose sa pravoslavnim parocima na terenu i imamima, odnosno na muslimanskim. Oni su sigurno otvoreni, koliko ja znam, i hvala Bogu da je tako. Nemaju, nažalost, uvijek, pogotovo sa strane pravoslavne crkve, nemaju adekvatnog eha. Pravoslavni svećenici se malo izbjegavaju, boje se šta će im reći njihovi postavljeni, ako oni vrbuju sa katoličkom, oni su ni privatno ovako nađu se i pa razgovaraju, ali nažalost tu nema nekih poželjenih susreta, recimo na bogoslužima. Pojedinačnih slučajeva ima da ode katolički svećenik na ponoćku, recimo, ili na bdijenje kad je Uskrs, ali to ovisi i od dotičnog svećenika koji ili dođe koji puta. Ja sam bio i imao radost da sam se susretao par puta i sa svećenika, da je došao pravoslavni parok koji je rekao, ja to na svoju ruku radim, a vladika, ako nešto uradi, to ću uraditi, ali ja, to je moja vjerenja, da trebamo mi zbližavanje među sobom. Biskup dr. Franjo Komarica, primijetio sam da ste vrlo blizu ljudima. Odakle uzimate moć za vaš šrat?
budi Bog znam, pa ja sam kršćanin katolik. A katolik, kršćanin znači biti član zajednice otkupljenika koje vodi Duh Sveti i gdje je Krist naš zajednički brat i vođa i učitelj i nama pokazuje svojim primjerom kako i mi trebamo biti jedni prema drugima. On je sam sebe poistovjetio svojim utjelovljenjem sa svakim čovjekom i samo po sebi je razumljivo za mene da ja trebam biti blizu čovjeku. I gledam u svakom čovjeku i trudim se da gledam Isusa i da li je on radostan, da li je on tjeskoban, da li je on zaplakan, da li je on bolestan, da li je on zbunjen, da li je njegovo lice uprljano ili možda do neprepoznatljivosti došlo ili je đavao učinio svoje, nabacao je puno blata na to lice moje, da ja pokušam oprati to lice i ranu koja krvari da mu zatvorim, tako da sam uvijek radostan kad sam među ljudima, doista radostan, a to je Boži dar isto tako meni, ja to prihvatim, znam i zato smatram zapravo svojom, nekim trajnim svojim grijehom, a imam ja grijeha raznoraznih, za sve se moram kajati, ali grijeh propustom, ne da bi ja želio propustiti, ni da u taj grijeh, možda to Bog zna ili koliko to grijeh, ali vidim potrebu ljudi i to svaki dan vidim potrebu duhovne i materijalne, tjelesne, a ne mogu im pomoći, ne mogu te potrebe ja otkloniti. Uz sve svoje nastojanja, koji puta se pitam, Bože moj, daj pomozi mi da barem ja, da ja ne zabarikadiram svojom evo, nesmotrenošću, nespretnošću, svojom nedovoljnom evo, sposobnošću, tvoje djelovanje. Jer evo, ja se trudim doista, Bog zna da bi evo, ljudima pomogao kako se to kaže, i savjetom, i riječima, i konkretnim djelima, pogotovo djelima, ljudi su gladni, ljudi su žedni, ljudi su i pravde, i kruha, i ruha. Najviše Božega duha. I zato bodrim svećenike, redovnike, redovnice, laike, ajmo zajedno, svako kapilarno, znate, i vi imate Božeg duha, jednako kao i ja. I ja nemam pravo više voliti crkvu nego vi, ja volim crkvu, ali ja jednako je volite i vi možete voliti. Ajmo kad zajedno volimo, kad kažem crkvu, onda mislim i na članove crkve, ali i sad ako crkva je otajstvo spasenja cijelog ljudskog roda, prema tamo preko crkve, evo, Bog djeluje i za dobro svi drugi ljudi. I zahvaljujem Bogu, evo, da mi je dao u svojoj dobroti ovo mjesto koje jesam, ovu kožu koju nosim i ovaj život, ovo vrijeme u kojem živim. I molim ga svaki dan, Bože, učini me što upotrebljivijim i što bolje mi upotrijebi za izgradnju svoga kraljevstva, za proslavu svoga imena i za spasenje besmrtnih duša koje si te kupio svojom krvlju na križu. Ovo ste nam vrlo lijepo kazali. U svibnju su vas zadesile vaša biskupija katastrofalne poplave. Kako vam možemo pomoći putem i naše televizije i vjerujem da ćemo više i o tome tudi saznati kada ćemo u sljedećoj emisiji predstaviti vaš Caritas. Velika vam hvala za vašu solidarnost, to je tako sa ljudima, dobar dio ljudi koji je pogođen poplavama, je odživio i ovu nesreću ratnu. I još mnogi nisu došli pravo na noge stali kad je u pitanju sređivanja svojih materijalnih, evo, ljudski najosnovniji uvjeta za život. A ova je poplava došla, evo, ne bez Božje providnosti, jer je poplava ova pokazala zapravo koliko ima dobrote i solidarnosti u običnim malim ljudima koji su preskočili pomoć odmah, bez obzira na nacionalnu, vjersku, ideološku, oni su želili pomoći
ljudima ona prva pomoć, to je bilo takva da su ljudi donosili sami hranu i puno toga drugoga što je bilo potrebno. I to je bila jedna jako snažna pouka i poruka političarima i domaćim i međunarodnim. Zašto tako radite sa svojim vlastitim narodom i narodima? Zašto uporno vi želite razavađati njih, ono po onoj staroj devizi, zavadi pa vlada je? Evo, zašto ne afirmirate ono što je pozitivno kod svih tih naroda, kod svih tih ljudi? A to je bliskost u nevoljama, u potrebama. Svima nam je ovdje velika nevolja, potrebna sređena država, ne funkcionira pravna država. Kad ne funkcionira pravna država, onda se ne zna tko pije i ko plaće. Onda ovdje imam jako puno, pogotovo katolika koji ne pripadaju nikada, ni jednom načelniku, ni jednom gradonačelniku, ni jednoj stranci, ni jednom političaru, ni jednom ministru. Ne pripadaju nikom, osim crkvi. Bog još nas zove u nebo, pa kao ljudi neće, evo ljudi su baš punjeni. I baš zato je svaka pomoć je vrlo dragocjena, materijalna. Sada imamo posebne potrebe da ljudima, onim koji najviše pogođenima, koji nemaju kuće, koji nemaju stanovatelje, da im se nekako obnovi kuća, da im se malo isuši kuća, da se malo zidovi ponovno odskinu, pa se ponovno maltaraju, da se nabavi namještaj, da tu i političari bi morali puno više i zajednički je poraditi i uz pomoć materijalnu koju su međunarodne države, organizacije obećale da ta pomoć baš ide ciljano što većim postupom. Znamo da jedan dio mora ići na te organizacije, odnosno kako treba ljudi doći, pa moraju potrošiti nešto para i za benzin i da organiziraju sve to. Zna se da to je sve, ali da opet ne ostane ono, od gotovog da ne bude kako su kažu u Bosni veresija. Meni su davno govorili evropski političari, kad sam ja njih pitao, 2000. godine u Briselu, da ne daju še para, jer su dali puno para, nema rezultata. Pa sam ja rekao, ne prihvaćam, to ne može. Kako možete vi davati pare, a ne tražite rezultate? Niste vi vlasnici novca, nego vaši poreznici. Vi morate biti maksimalno savjesni i odgovorni distributeri toga novca. A ja znam, vaši su meni ljudi rekli da imate jako puno, skoro 30.000 kooperanata, suradnika koji su na terenu tomu u Bosni, koji znaju kod ide novac. Kako nema rezultata? Zašto nema rezultata? S kojim pravom vi nagrađujete ratne profitere, a kažnjavate žrtve? To nije nakana vaših poreznika. A vi to radite. To ja znam. Ja to vidim svaki dan. Evo, zašto to radite? Zašto vaši tamo ljudi koji ste poslali to toleriraju? Zašto tako radite? To je jedno. Drugo, vaši ljudi meni kažu, biskupe, tada nije bio eur, tada bio Deutsche Mark. Od 8 njemačkih maraka, koliko mi vama dajemo u Bosnu, 7 maraka ide u naše džepove. Samo jedna marka dolazi tim ljudima dan. Ja ne znam da to je istina, ali to su meni vaši ljudi. Oni su se samo nasmijali, jedan kaže, najmanje 7 maraka ide u naše džepove. Bojim se da se može tako dogoditi kod ove pomoći za poplave. Kod ove međunarodnog kolača, da najveći dio toga kolača ode na drugu stranu, a ne dođe na cilj. Zato, evo, vi ćete vidjeti, ili drago mi je da ćete vidjeti malo s našim Caritasom, ali mislim da je Caritas Bosne i Hercegovine, ja sam u momentu sam rekao predsjedničkoj konferenciji, predsjednik Caritasa Bosne i Hercegovine, evo, i neki nas baš ovdje zasjedajući, za biskupima ja sam izvijestio kako planiramo i šta planiramo, preko Caritasa biskupske konferencije organizirati da se pomogne Caritasu Vrbosanska biskupije koji ima najveće probleme jer tamo je najviše pogođeno župa, odnosno područja na Sarajevskoj biskupiji, a onda i Banjalučkoj biskupiji, kako da ciljeno što više toga novca koji je predviđeno da dođe tamo do onih kojima je
namijenjeno su koji najviše trebaju. I mislim da Caritas je do sada svojim radom pokazao da je vrlo ozbiljan partner, savjesno radi, da tu nema nikakvih ni najmanjih nejasnoća kojima gdje se može prigovoriti Caritas i radi neke sumnjive rabote. Ne, tu smo mi pod izuzetno jakim očima javnosti i ovdje domaći ljudi, ali i ovdašnje vlasti koji, tako, Božem prosti, u mnogo slučajeva imam dojam da bi volio da nas nema ovdje, pa da nema ni Caritasa, ali Caritas ima, Caritas postoji, Caritas je postoji, Caritas je ljubav i ljubav ne smije uzimati. Ja sam to rekao i kada je Papa bio ovdje pretrećecu, javno u govoru svome. Ja sam uvjeren da Bog želi da ti dalje imati stanarsko pravo u Banja Luci i ovom području, a znam da ste i vi to meni izdje što rekli, jer ste rekli da osnivate biskupije u drugim dijelima svijeta gdje nikada nisu bili i ne možemo dozvoliti, kaže Papa meni, da nestanu tri biskupije u Bosni i Hercegovini, a one su pred nosom Rima. Pomoć će vam crkva, mora vam pomoć crkva. Evo, zahvaljujem i vama i crkvi u Sloveniji i do sada što ste u mnogo slučajeva pomogli, evo konkretno pojedinim župama u Svrhoslavskoj nadbiskupiji i evo također i u Banja Luci, osobito škofija Kopar nam je preko Caritasa svoga pomagala u više ovdje, evo, dragocjenih projekata. Imamo i ovih dana upravo također jednu grupu mladih iz škofije Kopar, to ste vjerojatno saznali, to ćete i vidjeti, koji pomažu ovdje s našim Caritasom obnavljati jednoj siromašnoj obitelji kuću. I to su male kapi, ali dragocjene kapi, tim više su dragocjenije jer nema, nažalost, puno tih kapi. Službeni vlasti, jer ovdje za katolike, nažalost, nije bilo predviđene međunarodne pomoći. Službeni predstavnici kažu, od cjelokupne svote novca koja je došla za povratnike, samo najviše do 3% je došlo na Hrvatima, smo katolicima u Bosni i Hercegovini. Mi čekamo, evo, 10 kuća je predviđeno ovdje da se napravi katolicima koji se žele vratiti, jer prije 3 godine ovih dana će tek početi prva kuća. A treba najmanje 5000 kuća napraviti. Dakle, to je to. I onda se proglašava, katolici se ne žele vratiti. To je dodatno ubijanje tih ljudi. Jedan put se bilo kada se iskorijenilo, iščupalo nasilno, a onda im se stalno proglašava da su ludi, da su oni jedva čekali napustiti svoj rodni kraj. Koji to normalan čovjek želi jedva čeka da napusti svoj kraj? Bar zato očekujem od istinoljubivih ljudi, od istiniti ljudi, od poštenih ljudi, od humanih ljudi, da dignu odlučniji svoj glas. Jer kao čekajte, tamo je nešto gnjilo, tamo je nešto opasno, da je tamo nešto nevalja. Jer na nepravdi se ne pravi sigurna zgrada pravednog življenja među ljudima i narodima. A ovdje se cementira nepravda i priprema se teren za budući jedan rat u ovome dijelu Evrope. To ne možemo dozvoliti, pogotovo ne možemo dozvoliti vašim političarima kojima sam ja razgovarao. U Ljubljani je senas i bolio sam i dajte sada pomozite. Odlučni sada i Hrvatska, Evropska unija, sada ste mi velika obitelj. Zaduženi ste da možete pomoći, da mi smo također sa članom Europske unije, dajte preko nas pomozite ozdravljenju ove opasne rane na tijelu Evropi. Jer Bosna i Hercegovina, kako sam ja imao jedno predavanje nedavno u Strasbourgu pred europskim političarima, gdje su bili i slovenski političari nazočni, nažalost ne smije biti izvor trajne nestabilnosti i ugrožavanja mira i jugoistoka Evrope, nego buduća članica Europske unije. To je zadaća i crkve katoličke ovdje, da to prije pogura, da cijela zemlja dođe u jednu zajednicu, ja bih rekao, naroda koji će se međusobno uvažavati, poštivati, pomagati u solidarnosti. Vaš dolazak u vama i vaše htjenje da nam pomognete na ovakav način, evo, pokazuje i vašu odlučnost, ali ja se nadam da će i vaši političari koji puno više uraditi. Zajedno s vama, drugim plemenitim ljudima u Sloveniji, što od svega srca, evo, i želim i molim Boga da se to i odgovori. Biskup Franjo, ja bih vas zamolio da na kraju ove lijepe, divne emisije, što bi vi položili našim gledateljima na srce?
Pa mi smo svi kao ljudi bogolika stvorenja, to tako nas uči, pogotovo nas kršćane, evo, i sadržaj crkvene nauke, i vjerujem da svi mi koji smo upoznali tu nauku trebamo još više upoznavati i cijeniti ono što je sadržaj našeg života. I može se desiti da ima nas katolika, vjernika, koji ne znamo dovoljno šta znači biti katolik, vjernik, ne znamo dovoljno sadržaj te riječi. Zato se trebamo uz pomoć Božju što više truditi da što bolje upoznamo svoj identitet, da smo voljena Božja djeca, da nas Bog voli, da nas je Bog iz ljubavi stvorio, da smo mi Božji suradnici u izgradnji njegove civilizacije ljubavi u našem životnom ambijentu i da i vi, draga moja braćo i sestre, katolici, kršćani u Sloveniji, svjesni da imate izuzetno duboke korijene svog kršćanskog identiteta, da ste puno više dobili od dobroga Boga nego mnogi naši su vremenici koji su po Africi, po Aziji, po drugim mjestima koji nisu ni čuli za Isusa, da ste vi čuli, da ga trebate što bolje upoznavati, još sve više ljubiti njegov program, a znači to znači ljubiti čovjeka za kojega je on dao svoj život i kako je pokazao svojim primjerom kako čovjek treba izgledati prolazeći zemljom čineći dobro, da i vi ne dozvolite da vam zvili duh, protivnik Boži i protivnik vaš, da vam skupi vaše srce, da vam zamagli vaše oči, da ne vidite svoga bližnjega, da nemate osjećaja za njegove duhovne i tjelesne potrebe, počevši od vaših bračnih drugova, od vaših obitelji, do vaših susjeda, evo i do drugih ljudi koji su u drugoj vasi, u drugoj sredini, da pređete malo i preko granice, preko plota, kaže se to, da pogledate u tuđe dvorište, kako tamo izgleda, možemo i tamo nešto pomoći. Zahvaljujem vam od srca i za dosadašnju vašu otvorenost prema mnogim katolicima, Hrvatima, koji su došli k vama i iz Bosne, iz moje biskupije, ima puno, ja znam puno, veliki broj katolika, Hrvata, koji su još prije rata tamo došli na posao, na rad, vi ste i tamo prihvatili kao ljude, ne samo kao radnu snagu, nego kao ljude, da su oni osnovni obitelji, djeca idu u školu, vi tamo evo, prihvaćate i kao ljude i na taj način smo, evo, međusobno pokazali da smo jedna velika obitelj sastavljena od različitih naroda, od različitih porijekala, ali imamo ono najvažnije što nam svima, a to je isti vođa, isti spasitelj, Isus Krist, ista nam je svima majka, presveta Djevica i Bogorodica Marija, Isusova majka i naša majka, a isti Sveti Duh nas sve potiče da budemo međusobno što bliži i da budemo što bliži svim ljudima, svim narodima, osobito onima koji su u potrebama duhovnim i tjelesnim. Ja zazivam Boži blagoslov na vas, na svuda Deželu Sloveniju, na sve, osobito vas koji ste i prije pokazivali prema nama ovamo u Bosni veliko srce. Ja pamtim izuzetno dragocenu pomoć Mariborske škofije još prije rata, inače je postala na škofija, tada nam je pomagala. Dragi moj sobrat škof, kasnije naš škof Franz Kamberger i Jozef Schmej su mi puno puta pokazivali svoje srce u ime svih vas, Bog blagoslovio i nagradio vječnim životom, a evo i sve vas koji evo ste malo nas slušali i sigurno ćete razmisliti malo kako i dalje da još više međusobno povežemo one veze koje je Bog nama stvorio, a koje su neki naši prešasnici prije toga njegovali, jer smo mi u banjalučkom kraju imali mnogo obitelji slovenski, imamo i sada nešto slovenski obitelji, ja njih uvijek potičem, dajte, njegujte svoj jezik, svoju kulturu, svoje običaje, i ovdje, i volio sam kad bi bilo i ovdje, i maša na slovenskom jeziku, nije to daleko od Slovenije doći i ovamo i obratno.
I ima tu neke mali pomaka, a volio bi da bude još više. Bog neka nama svima pomogne da što bolje izvršimo njegovu svetu volju, gdje god bili i što radili, kako radili, da prihvaćamo Boga kao Boga, a ljude kao ljude. I da se odlučno zajednički trudimo oko izgradnje njegovog programa na svijetu. Mi, pogotovo vi u Sloveniji, sigurno primjećujete da ima i drugih vjetrova i drugih oblaka na horizontu današnjice koji ne žele ni mir, ni pravdu, ni slogu, ni solidarnost, niti istinu, evo, ni o Bogu, ni o čovjeku. I kršćani su na potezu. I u Sloveniji, i u Banja Luci, i posuda po Evropi. Ako kršćani zakažu, ako oni ne odrade svoj posao, onda će biti ono što je Isus rekao za sol. Ako sol obljutavi, čime će se ona osoliti, ne zaleđuje ništa drugo nego da bude bačena napolje, da svi drugi po njoj gaze. Kršćani ne smiju nikako, jer im Bog da, garantira svoju pomoć, ne smiju dozvoliti da budu izbačeni iz događanja na evropskom kontinentu, iz događanja i u Sloveniji, i događanja također i u Bosni, nego snagom Božjega duha koji nam je zagarantiran uz pomoć presvete Bogorodice Marije, da i mi ponudimo čovječanstvo ono što imamo. Bog nam je puno više dao nego mnogima oko nas i zato smo dužni i mi adekvatno još više davati nego drugi. Znači ćemo ići drugima, od drugih da nam oni pokazuju svoj primjer, dobar, pokažemo mi drugima dobar primjer, jer Bog nam daje najljepši primjer u Isusu Kristu. Neka mu je hvala i slava i čast i po služenju evo i vas i ove televizije i vaše emisije Put. Ja verujem da ćemo biti u duhu molitve povezani. Biskup Franjo, ja bih se vam zahvalio za lijep prijem, za riječi i misli koje ste podelili sa našim gledateljima. Mislim da je to jedna velika, lijepa emisija. Sad riječ hvala mi je premalo, zato bih završio ovo misiju. Neka vam dobi Bog na nebo naplati za sve dobro što ste učinili i još ćete učiniti svim ovim ljudima, katolicima, i neka vam dobri Bog na nebo naplati, ja vjerujem da ćemo se i tamo sresti ako Bog da. Hvala Bogu i hvala vama da ste došli, Bože zdravlje, Bože susreta i kod vas u Sloveniji, a vama čestitam da ste vi k nama došli ovamo, da ste pokazali na taj način da smo mi jedna velika Božja obitelj u Kristovoj crkvi, da se međusobno trebamo i družiti i međusobno dijeliti radost i tjeskove. Hvala vam lijepo. Boga slavio. Hvala vam sve i sve vas koji nas gledate. Sa Banja Luke pa ćemo se poslobiti sa Hvalenisusi Marija. Uvijek je hvala bio.